Poštovani gledatelji Šiba TV, velik pozdrav iz našeg studija. Moje ime je Goran Pauk, a vi gledate emisiju Šibenik u sridu. Naime, ja danas mijenjam kolegicu Ana Mariju koja je trenutačno na putovanju u Africi i ovim putem je pozdravljamo. Pozdrav kolega Gorane, pozdrav i vama dragi gledatelji iz Šibaj TV, a javljam vam se iz Afrike, odnosno iz trećeg najmnogoljudnijeg grada Maroka, gdje će naravno o Marakešu. Trenutno obavljamo zadnji shopping, odnosno prije nego se vratimo nadrag u Hrvatsku, odnosno znači u Šibenik. Uživamo punim plućima i vidimo se ponovno sljedeći tjedan. A pozdravljamo u studiju svjetskog prvakinju u low kicku sada, jel' tako, tako? je. Koju vjerujem ne treba puno predstavljati, to je Nives Radić. Dobar dan, želim. Dobar dan i pozdrav svima. E, evo, Počet ćemo od onog najfriskih, osvajanje još jednog svjetskog naslova, to je u kiku kako je to izgledalo, kako je to bilo, gdje, možemo samo malo pojasniti našim gledateljima. Pa evo, kao i za svako europsko i svjetsko ili veliko natjecanje, u klubu smo se stvarno pripremali čitavo pred sezonu i sezonu i odradili sva državna prvenstva. I samim odlaskom na svjetsko prvenstvo mi smo već e, očekivali bilo koji od medalja, naravno nadali smo se i najboljem rezultatu, osvajanju prvog mjesta. I došla je najbolj. Eto, ja i kolegica smo dali sve od sebe i eto, krajnji rezultat je jedno zlato, dvije bronce. E, tek se nakon prvenstva saznao da si finalnu borbu, je li tako, ovaj, odradila sa slomljenom nogom? Tako je, došlo Kako je do ozljede to... u polufinalu sa, u borbi sa Grkinjom e, di se pomaka jedan dio štitnika kod malog prsta i udarcem u laka je došlo do loma. Mi u tom trenutku to nismo znali, ali je dosta boljelo. <laughs> znači boljelo je prije, a u ringu, kad si ušla u ring? A, malo da, ali sam adrenalin i u borbi jednostavno e, ne osjetiš to, daš sve od sebe, stisneš zube i odradiš, ipak su to finale svjetskog prvenstva, šteta je bila propustiti ovaj, poslje, zbog ozljede. A vidim, nosiš e, neku vrstu longeteš, ali li je to već? Tako je, samo poravak samo porak, trajaće od šest jana do tri mjeseca, pa eto. A ja se isplatila? Naravno. <laughs> Evo, spomenula se svoje kolegice, e, u reprezentaciji su to Karmela Makelja i Snježana Prgomet, koji su kao i ti višastruke prvakinje Hrvatske u raznim disciplinama. Koja je to usp tajna uspjeha Dalmatina? Pa ja bih rekla samo predani rad i upornost, jedna tvrdoglavost da se ne odustane nikada, da da sve od sebe i uz podršku i kluba, obitelji, prijatelja e, i samog truda rada trenera, Damira Lambaše, uspjeh neće izostati. Osim kickboksinga, uspješna si u drugim borilačkim disciplinama, boksa, vate, tajlanskih boks. Avate, boks, tajlanski, boks a medalje su osvajale, su osvajale i u tekvandovu, a otkud je ta ljubav prema borilačkom sportu? Pa ja u borilačkom sportu sam sasvim slučajno. Mm. E, jednom prilikom u osvom sam došla pogledati jedan tekvando trening, ali mi se to uopće nije svidio. Dvi godine iza toga u drugom srednje dolazim sa dvije prijateljice na rekreaciju u Dalmatinu, Nadajući se da će ona odustati od toga, ja sam išla s njima, ali čisto onako da ne stojim u kući. Ovaj. Mm -hmm. A njih dvije su međutim odustale nakon nekoliko mjeseci, a ovaj ja ostala do današnjeg dana zaljubila se totalno u vještine i sport. A što je to, to toliko ovaj, magično u tome za tebe? Eto? Pa meni najviše zato što onda sam već bila stara za bilo koji drugi sport sa 16 godina, nisam očekivala da ću uočim moći igdje ikad nastupit kao sportaš amater, natjecati se i onaj tvoj trud, rad, da jednostavno možeš e, konkurirati, dat sve od sebe, to mi se svidilo, ono koliko truda, toliko e, rezultata. Jel ja se može išta usporediti, na primjer, sa adrenalino, adrenalinom kad uđeš u ring? To... Pa ne znam, meni sama borba najljepši dio borilačkog sporta, sve ostalo je muka i tlaka. Sam trening ja ne volim, ali sam svjesna da jednostavno to moraš uložiti da bi bio tamo ovaj, u borbi znači, uspješan. borba je naj, najljepši, dio, najljepši tog, tog, dio svog putovanja. Da, da je rezultat je isto, samo usputan, a sama borba je najljepši uh -huh, dio. Uh -huh. Evo, brojne uspjehe medalje si imala, koja ti je najdraža? sad to može reći je to ono kao majka ima troje djece, sva, sve, sve troje jednako? Pa nema kod mene nekog posebno medalje. Evo, opet spomenula sam malo prije borbu. Meni borba ko borba najljepša bila s Ultimate Fightu sa Irmom Verhoof. Gdje čak nisam ni pobjedila, sam stvarno dala u tom trenutku najviše od sebe. Na domaćem terenu borili smo se za svjetsku titulu. Bila su dva produžetka i utisno izgubljeno, ali meni najljepša borba. Žene Ultimate Fightu, kako, kako je to iskustvo? Ipak je to, kažu, borba bez pravila. Ipak ima neka pravila. Moram da ima pravila. E, ali naj, naj najlabavija samo to tako nazvati. Samo ima više meta, više dozvoljenih udaraca, mm -hmm. ali sve se to izuči. Sve se to da nauči. Tako je, sve se da, nauči. želju, ipak i UFC je jak i žene su jake, isto se gledaju. Da, i to je, je najveći ba... problem, bio mu akilaža, najteža disciplina, je bila do 66, kategorija do 66 šest mm -hmm. kilograma za koju sam ja i dalje preteška, mm -hmm, pa je to iz mm -hmm. tog razloga Reči, nismo nastupili. Jače Žene Evo. moje kilaža su ono već nisu u sportu. <laughs> Evo radiš i kao trenerica, među ostalim tek vam klubu i radalmatinac, voliš raditi sa djecom. Tako je pokrenuli smo taj dječji program jer u kickboksingu fali jedna kadetska baza. E, I osnovali smo tek vam klub. Uh, koji vodim zajedno sa trenicom Ivanom Lambašom uh, i onda sve da tu djecu jednostavno naučimo ITF uh, borbi, tekvando koji meni je meni osobno najljepši oblik borbe u kojem sam nekad mm -hmm. nastupala. Današnji tekvando je VTF, olimpijski, to je skoro mm -hmm. nešto drugo. Drugačija su pravila, evo mi smo se prilagodili tom olimpijskom tekvandou, radimo s djecom i nadamo se da će iz njih uh, kasnije izrasti Znači, Tehvando bi mogla biti dobra baza za kickboxing. Tehvando je odlična baza za bilo koji borilački sport. I za boks ili za Što se vidi iz mog primjera, Da, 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 da Evo i sama si majka, što kaže tu ovak je li joj neobično što je se mama tuče? Pa nije, ona se rodila <laughs> sa borilačkim sportom, s nama je u dvorani od samih početaka, njoj je to sve sastavni dio života. Uh, jedina razlika je da je ove ovaj godine prvi put doživjela ovaj, to što sam, di sam išla, što sam napravila jer doživljava svijet kao uh -huh. oko sebe, malo više, malo zrelija, ima uh -huh. više godina. A bili li da da ona ide tvojim stopama? N nema uopće nikako mišljenje potom uh -huh. po tom što god da izabere, dobro izabere zadnje pitanje je dosta ovo, jednostavno. Dok se misliš natjecat, neki misle da je dobro otići kad si na vrhu, kao Janica Kostović, neki da trebaš dok te tijelo sluša. Kako ti misliš? Pa ja uopće ne razmišljam o odlasku. Dok me ide, ide. Dok imam volje, dok mi je to gušt do tad. Ete. Znači dok borba bude... Dok god konkuriram. Uh -huh. uh, Dive, sve ovo je bio jedan kratak intervju. Hvala ti lijepa što si bila naš gost Šibanik u sridu. Eto, Poštovani gledatelji, mi se vidimo sljedeću sridu, odnosno vidjet ćete se vi i naša kolegica Ana Marija. Lijep pozdrav do tada. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, a ako vam se svidio, stisnite nam like i pretplatite se na naš kanal Šibaj TV. Naravno, pratite nas i na društvenim mrežama, na Facebooku i na Instagramu i do sljedećeg gledanja. Vidimo se!